vijestima pogledajte. Stjepan Kočić najavio prijedlog rebalansa proračuna. Smijenjen Interov trener Borimir Perković funkciju preuzima dosadašnji sportski direktor kluba Rajko Magić. Zagrebačka županija ostvarila je višak prihoda od 7,5 milijuna kuna u protekloj godini, pa će stoga Stjepan Kočić predložiti županijskoj skupštini rebalans proračuna. Ako prijedlog rebalansa bude usvojen, najveći dio sredstava, 3 milijuna kuna, dodijelit će se Upravnom odjelu za zdravstvo za sufinanciranje hitne medicinske pomoći i primarne zdravstvene zaštite. Podsjetimo, županija je nezadovoljna što im nije dodijeljen dovoljan broj timova, zbog čega stanovnici pojedinih područja nemaju adekvatnu hitnu pomoć. Ako skupština usvoji prijedlog, proračun će iznositi nešto više od 300 milijuna kuna. Svi projekti koji su bili obuhvaćeni proračunom ostaju, a višak prihoda iskoristit će se za nove projekte, pojasnio je Stjepan Kočić. Proračun Zagrebačke županije posljednji je put prelazio 300 milijuna kuna 2009. godine, pa bi ovo mogla biti naznaka gospodarskog oporavka, ističe Kočić. Hoće li prijedlog biti prihvaćen ili ne, skupština će odlučiti 19. ožujka kada će se održati iduća sjednica. Osim toga, županija je dala suglasnost na odluku o odabiru najpovoljnijeg ponuđača za izvedbu dvaju idejnih projekata. To su organizacije integriranog putničkog prijevoza i pripadajući tarifni sustav. Inače, troškove izrade projekta snose Grad Zagreb, Zagrebačka županija i Krapinsko-zagorska županija. Dosadašnji trener nogometnog kluba Inter Zaprešić, Borimir Perković, smijenjen je zbog niza loših rezultata, točnije zbog osvajanja samo jednog boda u posljednjih 7 kola. Njegovu funkciju preuzeo je dosadašnji sportski direktor kluba Rajko Magić. Prva tri kola trebali smo praktički riješiti opstanak, osigurati dovoljno bodova za opstanak, međutim dogodilo se upravo suprotno, bez obzira što smo poduzeli sve mjere da bi bilo dobro. Ekipa je bolja nego jesen, mi smo praktički od 4 kola 3 izgubili i to nažalost sa direktnim protivnicima za opstanak, tako da smo došli u situaciju da se trenutno nalazimo na zadnjem mjestu. To je bio razlog, znači kompleksni razlog zbog čega smo napravili promjenu i umjesto gospodina Perkovića za trenera smo imenovali gospodina Rajka Magića. Inter Zaprešić u prošlom je kolu izgubio 2-1 u gostima kod Rijeke, što je rezultiralo padom na zadnje mjesto prve hrvatske nogometne lige. Priliku za osvajanje bodova novi trener ima već u petak, kada u susretu 24. kola Inter na domaćem terenu dočekuje Split. On dobro poznaje našu momčad i ima saznanja da je to ekipa koja sigurno spada u sredinu Hrvatske lige i ima hrabrost i znanja i saznanja da može sa našom momčadi ostvariti cilj, a to je opstanak u lizi, znači u sljedećih preostalih 10 kola da osvojimo dovoljno bodova da ne ispadnemo iz prve Hrvatske nogometne lige. 15. ožujka s početkom u 17 sati odigrava se nogometna utakmica između Intera i Splita. 16. ožujka u Kuglani športsko-rekreacijskog centra Zaprešić sa početkom u 12 sati odigrava se utakmica između ženskog kuglačkog kluba Graditelj Zaprešić i ženskog kuglačkog kluba Istra iz Poreča. 19. ožujka obilježava se blagdan Svetog Josipa svetom misom u kapeli Svetog Josipa u Novim Dvorima i polaganjem cvijeća na obiteljskoj grobnici sa početkom u 10.30. 22. ožujka u maloj dvorani Pučkog otvorenog učilišta sa početkom u 19 sati održava se tribina termografija, na kojoj će razni specijalisti govoriti o novoj dijagnostičkoj metodi kod bolesti dojke. Fotodani mladih i portala Weekend Planner organiziraju natječaj u kojem se traže najbolje fotografije iz Hrvatske. Ako se bavite fotografijom i imate manje od 25 godina, svoje fotografije možete prijaviti najkasnije do 25. svibnja na stranici www.fotodanimladih.com.hr.